Do kraja ove godine očekuje se raspisivanje natječaja za novi spomenik u čast braniteljima na Pilama. Dubrovački branitelji podržavaju postavljanje novog i primjerenijeg spomenika, no pitaju se je li ovo prikladno vrijeme za najavljivanje novih projekata. Kao prvo, mislim da je neprimjereno u ovim datumima za Dubrovnik govoriti tako nečemu, jer se emocije dižu, svi se sjećaju tih dana početka napada na Dubrovnik i onda se stvari rade brzopleto. I volio bih da se to pričeka već par mjeseci zbog natječaja, jer ne bi želio, mi ne bi kao udruga, a nadam se i svi branitelji, željeli da se to sve odigra na brzinu. Uvijek se radi kad su neke obljetnice, zašto se to ne radi u nekom dijelu sezone kad se ne događa ništa, tako da možemo trezveno razmišljati, uključiti malo više udruga braniteljskih u to, pokazati nam krajnji projekt, kako će to izgledati. Ističu kako je nužno da se spomenik napravi u dogovoru s braniteljskim udrugama, ali i sa širom javnosti, te da je važno što simbolizira, a ne koliko je na njega utrošeno. To rješenje koje mi želimo uopće ne mora biti neskupo. Bilo bi sada, do sada su bačene milijuni kuna, su bačene ovaj spomenik koji ništa nije prezentirao, ama baš ništa. I mi želimo da to bude rješenje i jeftino i efikasno i svima na zadovoljstvo. Naša je želja da se taj spomenik da spoji ljude i civile, i branitelje, i poginule, da bude sve na jednom mjestu i da saživi, znači da ga cijela javnost, rekao bih, voli i priznaje. Moje mišljenje je da bi to trebalo dati nekoj likovnoj akademiji studentima kao rad i vjerujem da puno takvih mladića ima i djevojaka koji bi smislili dobar koncept. A na kraju krajeva i ne bi skupo ni došlo, jer dosta je bilo tih plaćanja i na kraju tužbi ovoga umjetnika koji instalirao instalaciju na Pilama, sa tuži zašto je skinuta, zašto ne. Ljudi ne vole kad se troši puno novaca, to je definitivno. Za novi spomenik bi, kako kažu, trebalo odabrati i prikladnije mjesto kako bi mu se dostojanstveno odavala počast. Inače, braniteljske udruge i šira javnost više su puta upozoravali kako spomenik na Pilama zbog samog izgleda, ali i lošeg stanja, nije bio primjeren. Pa prvo ću zahvaliti aktualnoj vlasti što je pomaknulo ono ruglo s Pila koje je i koštalo i stvarno grubo izgledalo. Jer evo, svjedoci smo ovoga što je bilo na Pilama, da to je bilo recimo jedno umlje, jedne braniteljske udruge i tada politike. Mi bi željeli da to bude više vremena i da daju vremena i ljudima i civilima i svima da taj spomenik zaživi i da on bude nešto što će biti za cijeloga života, a ne kao onaj koji je trajao godinu i po dana. Podsjetimo, spomenik braniteljima na Pilama pod nazivom Kocka mora postavljen je 2007. ali je zbog lošeg stanja konstruktivnih elemenata i opasnosti za prolaznike uklonjen prošle godine. Samo uklanjanje prošlog spomenika koštalo je više od 100.000 kuna.